sjeti da vam koga. Mislim, fora je onaj, romantično. Mogu ti ja, hoću da ti ja. 20. Drage prijateljice, članice Hrvatske demokratske zajednice, članice Zajednice žena, Katarina Zrinski. Posebno ću ipak pozdraviti i našeg kolegu, načelnika općine Marija Bistrica. Drage Josipe, zaista smo te jako, jako nagnjavile, pa eto, dok ne otiđemo, oprostit ćeš nam. Danas je veliki dan. Danas je više od 500 nas, članica Zajednice žena, prisustvovalo svetoj misi, misnom slavlju koje je bilo posebno emotivno i domnivo, jer danas sa nama su bili uz ostale vjernike i uzvanike i djeca i njihovi roditelji iz Zajednice Vjera i svjetla.